Franjevački muzej Tomislavgrad, mjesto susreta različitih kultura i vremena. Povijest stara i nekoliko milijuna godina ovdje postaje sadašnjost. I najudaljeniji krajevi svijeta ovdje postaju opipljivi. Naš Franjevački muzej Tomislavgrad, on broji četiri svoje zbirke. Zbroji arheološku zbirku, sakralnu zbirku, etnografsku zbirku i afričku zbirku. Po meni je afrička zbirka uz našu sliku Vlahe Bukovca i uz zbirku Pliocena, afrička zbirka je svojevrsni brend našega muzeja i ovoga duvanjskog kraja. Hercegovačka Franjevačka provincija, sjeme duhovnosti godinama sije i u dalekoj Africi. Fratri Kristovu riječ šire među stanovništvom, pružajući prijeko potrebnu materijalnu pomoć. Ja volim reći da su svi ti predmeti afričke zbirke posvećeni. Posvećeni su zato što su plod ljubavi. Zato što su oni pomagali nesebično prema svakom čovjeku. Zato što su oni toliko mostova sagradili, toliko ljudi donijeli vodu, hranili ih, liječili ih, činili, dakle, gradili škole, lječilišta, bolnice. I to je zapravo plod jedne ljubavi. Muzej je svoju zbirku dodatno obogatio kada je u njegove prostorije zakoračio div iz prošlosti, duvanjski praslon, star oko 3,5 milijuna godina. Njegovi fosilni ostaci pronađeni su pokraj Tomislavgrada, kada je gospodin Vinko Ljubas uočio neobično kamenje nalik na zube i kosti. Staništa na kojima su takve životinje i srodne živjele, bila ovdje pogodna njima. Dakle, postojalo je obilje vegetacije i obilje vode koje su bile potrebne za svakodnevni život, a sve to tome je pogodovalo vrlo povoljna klima koja je u tom geološkom razdoblju kada su oni živjeli, a nazivamo ga Pliocen, bila čak nešto toplija i vlažnija nego što je klima danas. Znači, imali su sve pogodnosti ovdje. Od reljefa koji je izgledao drukčije nego što izgleda danas, Duvanjsko polje i planine koje ga okružuju, klima je bila povoljna, bilo je izobilje hrane, izobilje vode. Današnji slon koji se odselio tisućama kilometara od Tomislavgrada, od svog starog rođaka, naslijedio je i neke sličnosti. Ovo je relativno mali. On je veličinom podsjeća na azijskog slona, današnjeg azijskog slona. Znači, visine do ramena negdje oko 3 metra. Koji su mu još sličnosti? Sličnosti su mu, što pretpostavljamo da nije imao dlaku. Jer šta će mu dlaka, jer je živio u toploj klimi. A indijski slon isto nije dlakav kao umasti mamut, recimo, koji je poznat svima, ne? On je živio umasti mamut u ledenom dobu i hladnim razdobljima, pa je zato imao dlaku i krznu. A ovima je bilo toplo, pa gdje je to trebalo? Možda po kilaži, ili, odnosno tonaži, i po visini, eventualno. I to što su isto tako imali kljove samo u gornjoj čeljusti, kao i današnji slonovi, afrički i azijski slon, ali drugih sličnosti nema. Zubi se vrlo razlikuju, slični veličinom, znači visinom i dužinom azijskom slonu. Afrički slon je ipak prosječno nešto malo viši i ovi su imali zdepastije noge. Afrički slon ima vrlo elegantne zapravo noge kad se pogleda u odnosu na njega, ali ove zato ima užasno dugačke kljove, neproporcionalno dugačke kljove u odnosu na ljudi svoga tijela. Afrički slonovi, a pogotovo azijski, imaju znatno kraće kljove, znatno kraće. Izložba o duvanjskom praslonu nije opterećena vjerom, nacionalnošću ili politikom. Svi oni koji su uključeni u ovaj projekt rade to potpuno besplatno i iz ljubavi. Blagoslov je to koji nema cijenu. Pa ovo sad što smo mi ovdje uradili, po mom nekakvom laičkom uvjerenju, ovo je možda 2% od cjelokupnog projekta. 2%, možda nije ni toliko, koliko iza ovoga slijedi. Jer mi ovo što smo zapravo našli, to je samo jedan mali površinski kop. Mi ovo što smo samo izložili i ovo što se ispriča, to je samo jedan dio toga. Iza ovoga zapravo slijedi kao ono santa leda. Samo onaj dio mali, 10% je iznad vode, to se vidi, a doli ogromni dio se ne vidi. Tako i ovdje zapravo slijedi iza ovoga jedna velika, neispričana priča. Iza ovoga, po meni, slijedi jedan veliki potencijal i znanstveni, turistički, dakle, gdje se jednostavno može biti uistinu jedan
jedan centar gdje se može povezati naša afrička zbirka kao najstarija geološka ploča Afrika, tu imamo mi svoju, jeli, sa ovom zbirkom Pliocena. Dakle, to može biti nešto u istinu veliko. I tako je ovaj divis prošlosti za sobom ostavio duboke i neizbrisive tragove na Duvanjskom polju. Bogata izložba Franjevačkog samostana svjedoči o njegovom postojanju, a prekrasna diorama, djelo Ilije Skočibušića, na trenutak ga oživljuje i čovjeka vraća u prošlost.